Elza Raimondi rođena je 30. lipnja 1922. godine u Kavacani di Luzija. Dana 6. lipnja 1944. godine u dobi od 22 godine operirano joj je slijepo crijevo i preponska hernija u bolnici u Lednirari. Budući da se temperatura nije spuštala, a bolovi su se povećali, 16. travnja 1946. godine ponovno je podvrgnuta operativnom zahvatu. Zahvat je bio samo dijagnostički, no otkrio je prisutnost teška oblika tuberkuloze. Otpuštena je iz bolnice sa zlokobnom prognozom. Ukratko, za nju je bilo jako malo nade. U kući je bila prisiljena na potpunu nepokretnost budući da bi padala u nesvijest pri samo pokušaju da ustane i sjedne na krevet. Mjesni joj župnik govorio o ocu Leopoldu. Bilo je to 4 godine nakon njegove smrti. I poticao je da mu se molim. Dana 30. srpnja počela je zajedno sa svojim bližnjima moliti devetnicu ocu Leopoldu za ozdravljenje. Djevojka je očekivala milost ozdravljenja 12. rujna na blagdan Gospe od Pilastrela koja se slavila u svetištu blizu Lendinara. Po završetku devetnice Raimondi tvrdi kako je vidjela oca Leopolda koji joj je na pitanje hoće li ozdraviti 12. rujna odgovorio da, da, da. Usprkos neizrecivim patnjama doživjela je onaj dan te željela biti odnesena s drugim bolesnicima u svetište. Liječnik koji je pomagao bolesnicima u svetištu kada je vidio prepao se za njezin život i naložio da je odnesu kući. Navečer Raimondi je čula u sebi glas koji je uporno naređivao da siđe s kreveta. Odmah je izvršila naredbu te je na nogama rekla prisutnima. Više me ne boli. Više me ne boli, ozdravila sam. Jeste li vidjeli oče Leopolde? Upravo u tome času stigao je liječnik koji je ostao zapanjen i odmah obavio pregled te ustanovio kliničko ozdravljenje. Elza Raimondi je odmah u pratnji nekoliko osoba otišla u crkvu zahvaliti gospodinu, gospi i ocu Leopoldu, koji joj je izmolio ozdravljenje. Čudesno ozdravljena djevojka dugo se molila, klečeći pred svetohraništem, a potom se pješice vratila kući. Uistinu je ozdravila te više nije imala nikakvih smetnja. U znak zahvalnosti posvetila je svoj život pomažući siročadi okupljenoj u maloj kući oca Leopolda u Rovigu. Život ispunjen djelatnom karitativnom ljubavlju završila je 1977. godine. Hvala Isusu Marija, dobrovečer, dragi gledateljice, dragi gledatelji. Evo nas ponovno u moru milosrđa, ponovno u ovom lijepom ambijentu još od prošloga puta prije 2 tjedna. A tema nam je, kao što ste čuli i kao što smo najavili, Sveti Leopold Bogdan Mandić. Ovo što sam pročitao je zapravo jedan od dokaza iz kauze za beatifikaciju i kanonizaciju. Ima nekoliko ovakvih slučajeva, razgovarat ćemo o njima večeras, ali bih prije svega htio pozdraviti svoga večerašnjeg gosta, provincijala hrvatskih kapucina, fra Juru Šarčevića. Hvala Isusu Marija, dobro večer. Uvijek je lijep pozdrav vama i svim našim gledateljima Laudato televiziji i hvala na pozivu. Evo, upravo u ovom tekstu spomenuo sam devetnicu Svetom Leopoldu koju je ova bolesnica molila zajedno sa svojim obiteljima. Mi smo sada u devetnici, zar ne? Tako je. Evo, za nekoliko dana bit će blagdan Svetog Leopolda koji se slavi inače u cijeloj crkvi, a posebice kod nas u Dubravi i u svim drugim crkvama koje su posvećene Svetom Leopoldu Bogdanu Mandiću, a u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini što crkava, što kapela ima gotovo 30. Ovih dana slavimo devetnicu i pripremamo se možda malo u skromnim obliku u odnosu na ranije godine. Zbog ove korone, zbog svega, zbog mislite na to? Zbog situacije i tako dalje, ali odaziv ljudi je vrlo dobar. Posljednja 3 dana trodnevnicu proslavit ćemo svečanije. Doće nam 3 uvažena svećenika poznata u našoj javnosti koji će pripremiti ljude za sam blagdan. A na sam blagdan svečanu misu preslavit će uvečer u 19 sati novi varaždinski biskup Bože Radoš. S time što sve ove dane kroz mjesec svibanj svako večer u 21 sat molimo krunicu sa vrlo velikim brojem vjernika. To je inače tradicija već dugi niz godina kroz mjesec svibanj, a i kroz mjesec listopad ljudi se okupe, molimo krunicu, pjevamo zajedno.
Ove godine bih htio istaknuti posebice činjenicu da je broj vjernika, bez obzira na okolnosti i oprez kojega svi imamo s obzirom na ovu pandemiju, jako velik broj ljudi, i to posebice mladih, što nas osobito raduje. Evo, to su događaji koji unose ljepotu i vedrinu u ove sumorne dane koji nas pomalo sve skupo rastužuju, ali budući da je Bog s nama, a vjerujemo da je s nama i da je Gospa s nama, onda ne bojimo se ni većeg zla od ovoga koje nam je došlo sa koronavirusom. Evo, dok vi ovo govorite, isto naši gledatelji gledaju jedne vedre, divne, zapravo radosne scene boravka tijela Svetog Leopolda Bogdana Mandića 2016. godine u listopadu u Hrvatskoj. Možemo im zapravo najaviti neku malu ekskluzivnu vijest da bi Sveti Leopold zapravo ponovno mogao posjetiti Hrvatsku. Nešto se prije korone upravo dogovaralo oko toga, razgovaralo. Pa dogledamo ove prekrasne snimke, u nama se bude osjećaj ljepote, i kad gledamo ovo mnoštvo ljudi, njihovu razdraganost, vjerujem da mnogima pada na pamet ideja, pa zar ne bi bilo moguće ponovno da Sveti Leopold bude s nama. Evo, tako sam, s obzirom da sam gotovo neprekidno u kontaktu sa upraviteljem našeg svetišta Svetog Leopolda Bogdana Mandića u Padovi, ocem Flavijanom Guzela. On mi je prije nekoliko mjeseci, kad smo razgovarali, spomenuo ideju, odnosno mogućnost, rekavši pa ne bi bilo dobro da opet u nekoj prigodi organiziramo dolazak Svetog Leopolda Bogdana Mandića. Meni, iskreno da kažem, taj čas to nije palo na pamet, ali mi je oduševila ta ideja. Tako da, kad se stvore prilike u nekoj obljetnici, postoji otvornost. Ja mislim da je on potaknut i vrlo lijepim događajem kad je tijelo Svetog Leopolda bilo prije 4 godine kod nas ovdje u Zagrebu i prije 3 godine u Južnoj Hrvatskoj, odnosno u Herceg Novom, kad su vidjeli sve ono oduševljenje ljudi, organizaciju, zajedništvo i vjernika, a i svećenika, biskupa, a posebice kad je riječ o boravku u Herceg Novom, bilo je vrlo zapaženo sudjelovanje pravoslavnih vjernika koji su, čak i oni redari, policajci i mnogi drugi, uvečer kad se već spustila noć, s tolikom pobožnošću i jednom unutarnjom udanošću sudjelovali da sam ja ostao zapanjen, i to sam već puno puta istakao pohvalivši upravo tu činjenicu njihova sudjelovanja u svem tom događanju. Posebice kad su sutradan, kad su bile mise i tako dalje, kad su svi oni sa strane promatrali, tamo jedan hotel blizu, svi oni su izašli pa su promatrali, gledali. Popodne toga istoga dana kad smo otišli na kavu, častili su nas s kavom besplatno, oduševljeni tom činjenicom. Dakle, oni očito nisu poznavali dovoljno poruku iz Svetog Leopolda, ali kad su vidjeli sve to, ostali su zapanjeni. I mi smo bili jako zadovoljni i prijemom, organizacijom, a i pomoću policije, posebice u Herceg Novom, a da ne govorim o drugim mjestima kad je tijelo Svetog Leopolda boravilo u većim gradovima diljem Hrvatske. Pa tako, ako se to dogodi, to će biti uistinu svima nama, vjerujem i svim vjernicima, na veliku radost i oduševljenje. Ali to nije bio lak pothvat tada, to su bili specijalno vozilo, i kako se zapravo i granični prelazi, i kako se to organiziralo. To nije jednostavno napraviti. Da je jednostavno, bilo bi i češće, vjerojatno. Da, apsolutno. To je iziskivalo jako puno rada organizacije. Prije svega na crkvenom planu, počeši od dobivanja dozvole od nižih instanci, mjesnog ordinarija do biskupa u Padovi, a onda do kongregacije. Dakle, sve te dozvole, a onda i na ovoj društvenoj, odnosno civilnoj organizaciji, potrebne su bile dozvole medicine, liječnika, granične policije, pratnje. Evo, ja u ovom prigodom ističem i pohvaljujem rad naše policije i svih oni koji su bili uključeni s velikim divljenjem. Evo, ja mogu reći koji pohvaliti čovjeka koji je u ime policije, da mu ne spominjem ime, svakodnevno, u sve te dane, ja sam pratio tijelo Svetog Leopolda cijelim putem, on je nazivao mene po nekoliko puta na dan kako ide,
a onda kad se tijelo približavalo većim gradovima, još je obično dodavao pratnju dvojice policajaca, tako da je bio ulazak u svaki grad je bio vrlo svečan, što je uistinu veličanstveno. A i sami Italijani, kad je sve to skupo završilo, rektor svetišta, već spomenuti otac Flaviano, napisao jedno izvješće Vatikanskoj kongregaciji, jedno 10-15 stranica, u kojemu je pohvalio sve, počevši od najnižih razina do viših. Tako da, vjerojatno, potaknuti time, došla mu je ideja da se to organizira još jedanput na korist i dobrobit svih ljudi. Kad spominjete Vatikan, u biti je tu papin potez iz Vatikana bio ključni da se tako nešto dogodi. Tako, proglasivši svetog Leopolda zajedno sa Padre Pijom. Zapravo svima nama je nekako bilo čudno kad je odredio da godina 2015-2016 da bude posebna godina Božjeg milosrđa i kad je odredio, odnosno imenovao dvojicu znamenitih ispovjednika, Franjevaca Kapucina, da budu zaštitnici te godine svetoga Pija, koji je Pija iz Pietrelcine, koji je inače bio planetarno poznat, a onda nešto manje poznat u Južnoj Italiji, ali na sjeveru ipak više, našega svetog Leopolda Bogdana Mandića. I kad je njih imenovao, onda je zapravo nama konkretno pokazao što se očekuje od te godine milosrđa, što bi ona trebala biti konkretno za nas svećenike, za sve vjernike, pa i za sve druge ljude. Kako živje to milosrđe pokazali su upravo ova dva čovjeka koji su praktički najveći dio svoga života proveli slušajući ljude u ispovjedonici, odriješujući od njihovih grijeha i tako im vraćali nadu života. Ali kad se priča o svecima, pogotovo ljudi imaju neku idiličnu sliku, misle da je njihov život bio bajan. Ja ću pročitati sada nešto, dakle već kad je bio zaređen fra Leopold i kada je izabrao svoje redovničko ime i završio je filozofski i teološki studij u Padovi, gdje je 20. listopada 1898. položio svečane zavjete, bio je u Veneciji, tu je u Bazilici Gospe od zdravlja, dakle, zaređen za svećenika 20. rujna 1890. Ali on je tada silno želio da ga se pošalje u misije na istok i strastveno se posvetio učenju i slavenskih jezika, no poglavari nisu prihvatili njegovu želju. Razlozi odbijanja, pišu njegovi biografi, koji su zapisani dakle, u godišnjaku Veneckih kapucina, bili su čak pomalo i bešćutni. Kažu, ja ću ih pročitati, kaže ovako, prečasnjem otcu Leopoldu iz Herceg Novog, podučavanje i propovjedanje ne ide od ruke budući da jako muca, da je slabe građe i patulja starasta. U odrasloj dobi nije uspio narasti više od 1,35 cm, pripominje urednik. U ispovjedanju, međutim, pokazuje izvanrednu darovitost i to zbog svoje velike naobraženosti, tankočutne pronicavosti i naposte zbog svetosti života. Njemu hrli ne samo običan puk, već i osobe iz intelektualnih i aristokratskih krugova. Dolaze mu profesori i studenti sa sveučilišta i sveučilišnog kampa. Dolazi mu svjetovni i redovnički kler. Zapravo ga se tu usmjerava prema ispovjedaonici, a ne njegove želje da ode u misionare. Zapravo njegova je želja bila, temeljna želja njegova je bila da, nakon što je zaređen za svećenika, da se vrati među svoj narod i da radi na velikoj ideji zbližavanja dviju crkvi, dvaju naroda, zapadne katoličke crkve i istočne pravoslavne crkve, jer je on u svom rodnom kraju vidio tu podijeljenost, ranjivost i tako dalje. I želja mu je bila da se vrati kao misionar i cijeli život je zatim težio, žudio. Međutim, njegovi su poglavari iz razloga koje ste vi ovdje naveli i pročitali, smatrali da on zato nije prikladan. I on je praktički morao svoj život na neki način revidirati, preusmjeriti i sve ono što je radio, radio je s tom nakanom da od toga bude korist za zbližavanje dviju crkvi. Međutim, treba reći da ove uvjetovanosti koje ste vi spomenuli, bio je niska rasta, doista samo 1,35 cm, loše je izgovarao, mucao je, ali zanimljivo, njegovi biografi kažu da kad je ispovjedao,
I kad izgovarao riječi od rješenja, da tad više nije mucao. Odjedan put bi živnuo, boja njegova glasa bila je jača. Isto se događalo i kad je kod Svete Mise izgovarao riječi konsakracije, tad više nije mucao. Treba reći to da on je bio i učen čovjek. U isto vrijeme, dok je ispovijedao u svojoj sobici ispovjedovnici, držao je knjige patrologije. Znano je da je znao cijela poglavlja nasljedu i Krista, jer se pripremao za svoju misiju, a u isto vrijeme bio jedno kao predavač, odnosno kao odgojitelj, tako da mu je znanje bilo doista korisno i potrebno za ostvarenje njegove misije. Sve skupa, on je svoj život promatrao prihvaćajući odluke svojih poglavara uvijek sa željom i s ciljem da radi za svoj istok. Možemo reći u kontekstu godine Božjeg milosrđa da je zapravo sav njegov život zapravo bio misijsko poslanje. Počevši od prve epizode koja je definirala njegov život još kao dječak, njegovi biografi pišu kad je kao osmogodišnje dijete učinio nekakvu pogrešku za koju je on i kasnije rekao da nije bila Bog zna kakva. Njegova sestra smatrala da je to velik prekršaj pa ga je odvela župniku koji ga je ispovjedio i prekorio i dao mu za pokoru da klekne u središtu crkve. To je njemu jako teško palo i on je tada, on je to sam rekao, donio odluku da želi biti svećenik i ne biti tako strog kao što je bio ovaj njegov župnik i da želi biti apostol milosrđa. E doista, kad se gleda u svjetlu ovoga događaja, sav njegov život to ispada ne samo njegova želja, nego i poseban Božji plan koji ga je Bog imao s njime. Od samoga početka. Dopustite da nešto pročitam, ovo će se jako dobro nadovezati. Kaže, kad bi pokornik bio zatvoren i neodlučan, sputan strahom ili stidom, hrabrio bi ga riječima: ne bojte se, gledajte, i ja, premda sam fratar i svećenik, tako sam bijedan. Da me svemogući Bog ne drži na uzdi, bio bi gori od drugih, ništa se ne bojte. Njegova je poniznost upravo osvajala ljude i govorio je: mi u ispovjedaonici ne smijemo se razmetati svojom izobraženošću i ne trebamo govoriti o stvarima koje pojedine duše ne mogu razumjeti. U protivnom, svojom nerazboritošću uništavamo ono što je Gospodin u njima izveo. Bog je taj koji djeluje u dušama, mi moramo nestati i ograničiti se na to da pomažemo tome božanstvenom interventu na tajanstvenim putovima njihova spasenja i posvećenja. Hvala na ovom primjedbu, odnosno pitanju, koja mi daje mogućnost da obrazložim kakav je Sveti Leopold bio ispovjednik preko kojega je Bog doista izlijevao obilje milosrđa, tako da je, kako reče Papa Franjo, upravo u godini Božjeg milosrđa, da je od jedne male rijeke preko Leopolda postala jedna velika rijeka kroz koju je teklo neizmjerno veliko Božje milosrđe. Sveti Leopold je doista bio ponizan i kad je k njemu dolazio pokornik, on je imao tu sposobnost pronicanja duha, poznavao je pokornika, pa čak i neke njegove grijehe i znao se svakome približiti. Ako je neko bio smeten, on mu je pomogao i svojom poniznošću pomogao da se taj čovjek na neki način osjeti pred njim rehabilitiran, da doista doživi silno Božje milosrđe. U ovom kontekstu moglo bi se navesti cijeli niz primjera svih kategorija ljudi koji su k njemu dolazili, od intelektualaca. Evo, spomenut ću samo dva kratka slučaja. Može, može. Jedne časne sestre koja je, budući da se tada već govorilo kako Sveti Leopold poznaje duhove, čita misli, jedno rano poslije podne, negdje o 4 sata otprilike, to je sama ta sestra deponirala u aktima svjedočanstava. Došla se ispovjedi kod Svetog Leopolda, ali i sa stanovitom dozom da ga iskuša. I kad je ušla u ispovjedovnicu, prekrižila se, prije nego što je išta drugo rekla, on joj je onako rekao, gotovo prekorivši je: sestro, sakramenat svete ispovjedi nije igračka, vi ste došli da mene iskušavate. Vratite se na svoje mjesto, dobro se pripremite i dođite me se ponovno ispovjediti. Ona je to sama zapisala, iz čega se vidi zapravo
da je on čitao misli i da je, iako se govori da je bio blag, znao je nekad biti strog. Jedan drugi primjer jednog svećenika koji je negdje bio izvan Padove i svratio se kod svoga ordinare, kod biskupa, da mu preporuči jednog svećenika, smatrao se velikim grešnikom, da mu preporuči svećenika pred kojim bi se ispovidio. I ovaj mu je preporučio svetog Leopolda. A tad je taj svećenik nekako doživio neosobito i bio je pomalo razočaran, vratio se nezadovoljan. Zbog toga je, to su biografi napisali, a im je sam Leopold im je to rekao, da je on zbog toga patio i tako dalje. I sad čekao je priliku da se taj svećenik ponovno vrati k njemu. I kad je došao drugi put nakon duljeg vremena, Leopold je kleknuo pred njega, ispričavao se, kaže nisam se dovoljno ponio prema tebi, nisam bio obazriv i tako dalje. Dakle, iz toga primjera se vidi kakav je on bio kao svećenik. Za njega se govorilo da je imao manike large, da je bio širokog rukava, da je svima opraštao, da je sve odrješivao za razliku od drugoga našeg sveca, svetoga Pija iz Pietrelcine, koji je bio strog, koji je znao potirati iz galamice na ljude i tako dalje. A onda bi on je odgovarao tako, sveti Leopold, pokazujući na križ, a u njegovoj sobici je bio križ, onda bi on pokazao na križ, on je umro za grijehe, ne ja. Ja, bez obzira kako ispovjedam, još uvijek nisam došao nemam tu milost da ja umrem za ljude koji dolaze k meni, a on je umro za naše grijehe. Ako treba koga prozvati, onda treba prozvati njega, a ne mene. Da, evo njegov bliski čak i suradnik i biograf, profesor Ezio Franceschini, piše, kaže, ispovjedao je 10 do 12 sati dnevno. Kaže, u sobičku od svega nekoliko četvornih metara. Nije mario za bolest, vrućinu, umor, nepreglednu kolonu duša koje bi dolazile pješice s bremenom svojih grijeha, muka, potreba. Dolazio je umorna, ali uvijek hitra koraka uskim hodnikom koji je vodio do sobice i govorio, ovdje sam, gospodine, ovdje sam. Pobožno je poljubio svećeničku štolu, zavalio se u neku vrstu naslonjača, sve to gotovo u njega ne bi potpuno utonuo. Tako malen kako je bio i strpljivo je slušao, kad bi iznosio vlastita opažanja, činio bi to kao da se ispričava. Dopustite mi, gospodine, dopustite, obraćao se. Dakle, onome ko bi mu dolazio, kao da je on grešnik, a ne da je pokornik. Dakle, škrt u riječima, nepogrešiv u utvrđivanju i pokazivanju prave suštine grijeha i zapravo je, kažu biografi njegovi, vrlo dobro znao razlučiti grijeh od grešnika. Ne? Tako je. Zanimljivo je ovo što ste vi pročitali, to je doista tako. Tko god bi došao k Leopoldu, on se osjećao na neki način vrijednim, kao da je Leopold preuzimao sve krivice na njega, a u isto vrijeme je bio zahvalan svakome tko je pristupio k njemu, pokazujući tako koliko je Božje milosrđe, za razliku od nas drugi koji možda znamo i zašpotat, pa ne znam kakvi, a u biti on je tu pokazivao jednu veliku širinu u toj sobici svojoj koja je mala, ali koja je, za koju je on, kako pišu biografi, prorekao puno godina prije nego li se to dogodilo. Prorekao je, predvidio da će biti bombardiran, da će Italija biti u krvi, da će crkva biti bombardirana, što je doista i bilo, ako se ne varam, 15. svibnja 1944. kada je Padova bila bombardirana, crkva gotovo do kraja srušena, njegova sobica je ostala netaknuta. I što je vrlo zanimljivo, budući da je on bio veliki štovatelj Blažene Gospe, ispred njegove te sobice iz spovjedaonice nalazio se kip Blažene Gospe, ispred kojega je bilo staklo. To staklo je ostalo cjelovito, osim možda u podnožju vrlo malo, što sve govori zapravo kako je Bog htio zaštititi to mjesto i kako mu je dao tu sposobnost pronicanja, da je predvidio više godina to što će se dogoditi. Evo, i on je smatrao da je to mjesto preko kojega je Bog izlijevao svoje milosrđe na tolike duše i koje, preko kojega će nastaviti izlijevati i ne samo za njegova života, nego i kasnije. Da, nekoliko dana prije smrti rekao je
jednu fantastičnu rečenicu. Kaže, ispovjedam više od 50 godina i ne grize me savjest što sam uvijek podjeljivao odrješenje. Prije žalim zbog ona 3 ili 4 puta kad ih nisam mogao dati. Možda nisam učinio ono što sam morao da i u tim dušama probudim kajanje. Evo, to je bio njegov stav. Upravo tako, upravo tako. On je praktički u tih nekoliko slučajeva, 2 ili 3, nije uspio pobuditi kajanje pokornika, pa je nije odjelio odrješenje. On kao da samog sebe optužio da nije sve učinio, a doista je činio sve da pristupi, da razumije pokornika. Eto, i to je razlika između njega i nas, drugih ispovjednika, koji to možda odrazimo samo formalno, a on je bio toliko suvremen kao i Sveti Pio, a upravo je po tome on na liniji učenja pontifikata pape Franje, da je razumio, da je znao slušat suvremenog čovjeka, da ga je razumio, a Bog se pobrinuo da dadne odgovor na pitanja koja ni on, a ni mi svi mi ispovjednici često puta u nekim slučajima jednostavno nemamo, niti ga znamo dati, ali ga Bog daje kad se duša pripremi u onoj mjeri da može prihvatiti Božji odgovor. Evo, i u tome je on doista originalan kao ispovjednik i kao čovjek. Umro je od karcinoma jednjaka, a Talijanska biskupska konferencija ga je upravo u veljači ove godine proglasila svecem zaštitnikom od karcinoma, dakle raznih. A kao što se može čuti, da, sad ćete nam vi to reći, je li to točno, da bi se to moglo dogoditi i u susjednim, odnosno i u našoj biskupi i u BiH, dakle na našem prostoru, dakle da postane i također i ovdje zaštitnik bolesnih od karcinoma. Znano je da je Sveti Leopold bio slaba zdravlja i da je dugi niz godina bolovao od raka jednjaka, što mu je stvaralo velike probleme, a i u takvom stanju on je vrlo često ispovijedao, pa čak i zadnji dan uoči svoje smrti koja je nadošla 30. srpnja 1942. ujutro, nešto negdje oko 7 sati kad se pripremao da slavi svetu misu, osjetio se loše, odneli su ga u sobu. On je dan prije toga ispovijedao, kažu, oko 50 svećenika. I nekako je normalno da čovjek koji je umro od te bolesti da može najbolje razumjeti bolesnike koji boluju od te bolesti, pa je zato su zapravo prvu inicijativu su pokrenuli liječnici Padove, a Padova je poznat kao medicinski centar dijagnostički i tako dalje. Prva inicijativa je došla, mislim da njih oko 40 su stupili u kontakt sa rektorom našeg svetišta u Padovi, onda su išli preko biskupa i biskupi su 3 Veneta, odnosno Talijanska biskupska konferencija, prije 4 godine su uputili inicijativu Vatikanskoj kongregaciji za bogoštolje i za disciplinu sakramenata. Sjećam se da su i neke druge ustanove, kao što je i Hrvatska biskupska konferencija tada, podržala tu molbu i naša redovnička konferencija, a i neke druge konferencije. Međutim, kako u toj Vatikanskoj kongregaciji nisu smatrali da je to dovoljno utemeljeno, pa su tražili određen broj popisa da se vidi koliko je ta ideja prisutna među vjernicima. Pa je tako u vrlo kratkom vremenu skupljeno gotovo 70.000 potpisa. Vidjevši toliki broj potpisa, više kongregacija nije mogla odgađati, pa je tako ove godine na blagdan bogojavljenja 6. siječnja prefekt kongregacije, kardinal Robert Sarah, potpisao dekret kojim se proglašava Svetog Leopolda zaštitnikom oboljelih od tumora, posebice oboljelih od tumora grla, odnosno jednjaka, s tim što su u dekret stavili da je to samo za Italiju, što je zapravo šteta, jer kad se nekoga proglasi zaštitnikom, onda to vrijedi za cijeli svijet. Izvan granica, da. Tako je. Onda su, evo, u razgovoru s nekim biskupima, posebice, najprije sam razgovarao sa našim kardinalom Josipom Bozanićem, da naša biskupska konferencija uputi molu, pa su oni tako na zasjedanju, čini mi se početkom ožujka ove godine, na zajedničkoj sjednici Hrvatske biskupske konferencije i biskupske konferencije Bosne i Hercegovine, donijeli odluku da upute molbi kongregaciju, odnosno Svetom Ocu, da se Svetog Leopolda proglasi zaštitnikom oboljeli i za Hrvatsku, odnosno Bosnu i Hercegovinu.
dodaću još i sljedeću činjenicu da smo uputili molbu i Međunarodnoj biskupskoj konferenciji Svetog Cirila i Metoda u Srbiji, Makedoniji, u Hercegovini i tako dalje, sve one biskupije koje pripadaju toj konferenciji, da i oni upute istu molbu, jesu li učinili, to još nisu, nije mi ovaj čas poznato jer došla je ova nesretna koronavirusa pa su neke stvari usporene, ali ja vjerujem da će se dogoditi da će Sveti Leopold biti proglašen zaštitnikom oboljeli i za naše područje, tim više što je on odavde rodom i što ima jako velik broj štovatelja i ovdje. A ako i ne, ljudi mu se mogu moliti i njegov zagovor neće ništa biti manji, a ni Božja milost koja seže mnogo više i šire preko dekreta, preko odluka biskupa i tako dalje. Možda ćemo čuti nešto više i o tim zagovorima. Možda naši gledatelji imaju primjera pa će nam se javiti. Idemo mi na kratku glazbenu stanku. Vidimo se za koju minutu. Pripremite se, zovite. Evo, fra Jure je tu, odgovarat će rado na sva pitanja. Pogotovo u ovo doba kad nije bilo ispovjedi i tako, pa možda ima nekih još nepoznanica. Vidimo se za vrlo kratko vrijeme. Svijeta vidljivog, nevidljivog, svi radosno slave tebe, Boga živog. Gospodar si žetve, izađi na polja, radnike pozovi, nek je tvoja volja. Gospodar si mora, na pučinu izađi, kad stišaš oluju, svoje vjerne nađi. Gospodaru svega, k sebi nas pozovi, lice zemlje s nama u ljubavi obnovi. Naša su ti srca, poput žrtvenika, dajemo ti snijega, hvalu redovnika. Thank you.
Evo nas ponovno u emisiji sa Svetim Leopoldom i sa Frajurom. Ne bih htio izostaviti, upoznati vas sa ovom monografijom, sa knjigom koju ste napravili dakle, nakon ovoga posjeta 2016. godine. Na glavnoj ovoj slici vidi se i katedrala u pozadini. Postoji veza između kardinala Stepinca i Svetog Leopolda. Možete nam nešto malo o tome reći? I takako, evo, baš mi je drago da ste pokazali ovu sliku s monografije koju smo izdali zapravo ni godinu dana nakon što je otišlo tijelo Svetog Leopolda. Velika je duboka veza blaženog kardinala Stepinca i Svetog Leopolda Bogdana Mandića. Tadanji zagrebački nadbiskup Stepinac među prvima je prepoznao svetost sluge Božjega. Tada još nije bio sluga Božji oca Bogdana Leopolda Mandića, jer je na staru godinu 1945. u homiliji koju je držao u Zagrebačkoj katedrali govorio o budućem svecu, Svetom Leopoldu, i tada je potakao hrvatske kapucine, posebice patra Alojzija Novaka, koji je bio tada jako poznat, da se prevede tek izašli životopis, biografija, skromna biografija koju je napisao Pietro Bernardi, čovjek koji je živio zadnjih 15 godina sa Svetim Leopoldom, da se izda ta monografija, jer je, kako kaže, radi se o svetom čovjeku koji je bio sićušan, niska rasta, ali je bio gorostas, čovjek koji je bio orijaš duhom preko kojega će Bog učiniti velike stvari u našem hrvatskom narodu. I doista, hrvatski su kapucini preveli tu knjigu i izdali su na jednom skromnom papiru. Tada je u Dubravi ispred naše crkve Svetoga Mihajla postoji jedan mesar koji nam je poklonio svoj papir s kojim je zamotao meso. I na tom papiru fratri su izdali tu biografiju u 10 primjeraka. Onom tehnikom šapirograf se to zove, čini mi se, ako se ne varam. To je onaj ručno se svaljkom to radilo. Negdje imamo još samo jednu kopiju. Tako da već tada, prije nego što je zapravo otvoren proces uopće u Padovi, Stepinac je prepoznao svetost ovom čovjeku i na neki način pomogao da on bude proglašen svetim. Evo tako sada, ja sam to već istakao više puta, da sada Sveti Leopold pomaže, iako mu ne treba pomoć, blaženom Alojziju Stepincu da bude proglašen svetim, iako je on kad je proglašen blaženim, de facto to je, jer nema razlike kad je riječ o savršenstvu između blaženika i sveca. To je punina savršenosti. Ako najsvetiji od svih žena, presvjetu Bogorodicu, djevicu Mare nazivamo blaženom, onda nema nikog razloga da to bude neka degradacija nekom svecu. Imamo nekoga na telefonskoj liniji pa ćemo primiti poziv. Halo, dobra večer. Halo, dobro večer i hvalim Isus i Marija. Uvijek, izvolite. Lijep pozdrav vama, gospodin Darko, i vašem gostu. I vama također, recite. Ovako, ja sam bila i u Padovi prije više godina, pa sam imala i tu čast kod vide gdje je bio Leopold naš Mandić. I sad tu u Dubravi sam isto išla kad je bilo ispraćenje to. A nešto bi pitala ovako za ispovjed. Ja se dosta ispovjedam, ali neki put dobijem kao malo grč i uvijek se žuri svećenik i svi ljudi ono i zamrvljaju. Joj, šta radi unutra tako dugo? Pa ne mogu dva minuta reći ono, oni sve svoje grijehe koje imam, pa trebalo mi možda dva dana. Pa se to sve nekak na brzinu veli i onda kad izađem van, pa mi je ono žao, joj, pa ovo sam zaboravila. Ne da sam se bojala, nego nešto mi onak, ko da me zakoči kod te ispovjedi. Htjela bi sve ispričati, stvarno ono iz srca, baš da se očistim do kraja. Pa sve to ide tu kod nas nekako na brzinu. Odem unutra, idem van. Sve mi to malo, fali mi neka prava ispovjed. Hvala vam, poštovana gospođo, na ovom vašem pitanju. Da. Nema razloga da budete zabrinuta. Svaka ispovjed mi je valjana, a obično se to radi dosta brzo, s obzirom da je uvijek velik broj ljudi. A tako je radio i Sveti Leopold. On je, kad su k njemu dolazili ljudi i najveći grešnici, on nije
zapravo dopuštao da oni previše čačkaju, da sebe optužuju, shvatio je njihove grijehe i uputio im je riječ dvije pouke kako kome. Ljudi nisu cigle, a takva je praksa i kod nas. Ovisi o čovjeku, o njegove svijesti, o razini vjere. Nekome je doista potrebno malo više pouke, a nekome je potrebno možda riječ dvije. Ali svaka vam je ispovjed valjana. Ako ste vi došla u dobroj vjeri, rekli ste one grijehe koje se sjećate, a nikad ne možemo reći sve grijehe ni sve sitnice, da se pripremamo tri dana da ih pišemo, opet ćemo nešto propustiti, ali budite mirna, Bog oprašta sve vaše grijehe. Jedino ne u onom slučaju ako vi, recimo, neki grijeh, ako bilo da je riječ o većem ili o manjem grijehu, ako ga vi namjerno zatajite, u suprotnom ne, Božja milost i Bog poznaje nas mnogo više nego što mi sami sebe poznamo i zato možete biti mirna. Nastavite se i dalje ispovijedati. Evo, Bog će vam pomoći da živite vedrije i da lakše podnosite teret i žegu, kako se kaže, u jednoj molitvi. I ove dane koji nas pomalo svi pritišću. Evo, a mnogima je bila potrebna ispovijed da se na neki način lakše proživljavaju sve ove dane. A vjerujem tako i vama. Da, u biti ovi dani od proglašenja ovih posebnih mjera, odnosno od borbe protiv pandemije koronavirusa, su ljude ostavili bez ispovjedi. I to je također bez ovoga. Dakle, mise su se još mogle pratiti da. Preko televizije i virtualno, ali ispovjed nije bila moguća. Da, to je ljudima dosta teško padalo. Zvali su i na telefon. Ja sam imao nekoliko slučajeva kako smo mi držali našu crkvu otvorenom kroz sve vrijeme, poštujući sve mjere civilnog stožera za Republike Hrvatske, za javno zdravstvo. Crkva je velika, prozračna i tako dalje. Određen broj ljudi jednostavno su pristupali, hoće se ispovijeti. Onda sam ja pomalo u strahu, ne znajući kako postupiti. Rekao sam, je vam to doista hitno? Veli, hitno mi je. Rekao sam, odite. Onda sam ih pozvao u sobicu, imao tamo prostoriju. Pa ja, a i neki moji svećenici kolega, ispovijedili smo određen broj ljudi. Ali ono što se osjetilo kod tih ljudi je doista taj nedostatak, jer je mnogima, posebice onima koji prakticiraju prve petke, prve subote, prve nedjelje, ako se ne ispovijede, onda im je to doista teško. Ali evo, Bogu hvala, vratilo se vrijeme kada se ponovo ljudi ispovijedaju i puno je ljudi pohrlo ovih dana i kod nas na ispovijed, a i u druge crkve. Tako da na neki način su nadoknadili ono što se propustilo kroz to vrijeme kad smo bili u izolaciji. Imamo nekog ponovno na telefonskoj liniji. Halo, dobra večer. Dobro večer. Izvolite. Moja je iz Zagreba. Izvolite. Pa ja bih htjela s vama podijeliti jedan sretan događaj koji sam ja imala prije 4 godine. Recite. Pa znate što, molim vas, samo stišajte malo televizor, imamo eho, pa ljepše ćete se čuti. Samo to napravite. Hoću. Evo ovako, uh-huh. Ja sam prije 4 godine, 13.4. slavila 25 godina braka. A molila sam se puno Bogu za taj dan i da bude s nama. I taj dan je došao Sveti Leopold u Zagreb. I bili smo zajedno na kafu i htjela bih reći da je to bilo nešto veličanstveno. Hvala vam na podjeli ovog vašeg svjedočanstva. Ono što je jako važno u životu Svetog Leopolda, on je upravo, dakle, imao posebnu pažnju i brigu za bračne parove, odnosno bio je, što ste malo prije rekli, jako strog, pa čak ponekad i grub prema nasilnim muževima ili nevjernim muževima koje je jako, jako, što bi rekao, pribio bi ih uza zid svojim riječima i kasnije bi mu dolazile te žene zahvaljivati ako bi se ovi promijenili. Da, poznate jedan slučaj prilikom ispovjeda jednog gospodina koji je bio oženjen i koji je ispovjedio grijeh da je maltretirao svoju ženu, da je bio nevjeran i tako dalje. A onda je Sveti Leopold je strogo ga prekoriš, rekao mu je da je delikvent, da je zločinac. A onda je ovaj rekao, zar to nije pregrubo tako? A Sveti Leopold je ustao na nogu i rekao, ne povlačim ništa od onoga što sam rekao, čak sam uvjeren da ste takav i da nije primjereno da se tako ponašate prema svom životnom drugu.
toga je čovjeka ta strogoća Leopolda toliko ganula da, on, da se on zapravo promijenio. Iz čega se vidi kako je on razumio te ljude, a onda posebno se dopisivo, postoje njegova pisma, brojna pisma koja su sačuvana. Nedavno smo mi objavili njegovu knjigu, zapravo njegova pisma iz dubine moga srca, u kojima se vidi brojna korespondencija njega i pojedinih osoba, posebice obitelji, kojima je on savjetovao kako da žive, da imaju vjere, da imaju pouzdanja u drago Boga. Ta korespondencija je zapravo dragocjena i razotkriva njegovu dušu, njegovu blizinu i njegovu patnju prema onima koji su k njemu pristupali. I on kao da je dijelio patnju tih koji su mu se povjeravali, s njima se dopisivo, tako da se taj dijalog na neki način nastavio i izvan ispovjedovnice. To je jedno dragocjeno iskustvo koje doista govori o njegovoj velikoj ljubavi do tih ljudi, što zapravo je vrlo indikativno i upućuje na onu sućut koje je imao gospodin Isus prema bolesnima, prema slabima itd. Imamo nekog ponovno na liniji. Halo, dobro večer. Dobro večer, Faljnis Marija. Uvijek, izvolite. Igor iz Mostara, samo sam htio pitati zašto se blagdan Svetog Leopolda slavi 12. svibnja, a ne 30. srpnja, na dan rođenja za nebo. Hvala vam lijepa. Hvala. Igore, i pozdrav vama i Mostaru. Dakle, Sveti Leopold se slavi, njegov blagdan se slavi 12. svibnja jer je to dan njegova rođenja kao blagdan, a mi kapucini u našoj provinciji, budući da to on za nas svetkovina, obilježavamo 30. srpnja kao dan njegove smrti. Takva je praksa, taj datum je određen kao blagdan, a mogao se uzeti ovaj drugi datum, ali određeno da to bude 12. svibnja, a iz jednog drugog razloga Sveti Leopold je osobito što oblaženo Gospu i nekako je baš, vjerujem i njemu drago, da se njegov blagdan slavi upravo u središtu najljepšeg mjesta, Marijinog mjeseca. Da, kongregacija može uvažiti ili ovaj ili onaj kriterij biti. Imamo nekoga na telefonskoj liniji. Halo, dobro večer. Dobro večer. Ovdje je Miro iz Zagreba. Izvolite, gospodine Miro. Pozdravljam vas i vašeg gosta. Samo bih pitao ako nam može pojasniti malo događaje iz života oca Leopolda, koju sam ja čuo. Navodno da je jednom prilikom išao na ispovjed kasno u noći i sa svojom kočijom, jer nije mogao drugačije, i da je na koncu prošao između nekog vozila i zida, valjda, kuda je de facto bilo nemoguće proći, ali on je prošao. Jedno. I drugo, me interesira da li bi mogli nešto reći i o događaju kada su za vrijeme rata fašisti tražili od oca Leopolda da se izjasni kao Talijan, ali on je to odlučno odbio, pa i po cijenu da bude, da strada zbog toga. Mm-hmm. Hvala vam na pitanju. Hvala vam na pitanjima. Hvala puno. Hvala na pitanju. Vrlo rado ću odgovoriti na oba dva pitanja vaša. Prvi, što se tiče toga čuda koje se dogodilo godine 1934. kad se Leopold vraćao sa hodočašća u Lourdes, dakle nije bilo riječ o ispovjedi niti kasno, nego on se, kako je štovao vlažnu Gospu, a već je bio praktički star, kad se vraćao iz Lourdes u Padovi sa jednim svećenikom, prijateljem i sa vlasnikom kočije, čiji je jedan sin s njima također bio u kočiji, oni su se vraćali prema samostanu i u ulici koja se zove Via Dante i dan danas se tako zove. Njima nasuprot dolazio je tramvaj, a ulica je u tom dijelu tako uska, praktički se fizički nije moguće da u isto vrijeme se mimoiđu. I kad su ljudi vidjeli sa strane, prestrašili su se. Međutim, tramvaj i kočija su se mimoišli, a da nitko nije bio ozlijeđen,
I ljudi su odmah primijetili, zavikavši, tu je Sveti Leopold, on je činio čudo i spasili su. Međutim, Leopold je na to rekao da ih je Gospa spasila, budući da su oni bili u Lurdu i kao zahvalu Gospa je spasila. A evo, spomenuo sam i sina od vlasnika te kočije, koji se kasnije puno puta ispovijedao kod Svetog Leopolda i taj događaj on njemu prepričavao. A sam Leopold je, kako su biografi zapisali, Leopold ga je vrlo često pitao, reci mi kako je to bilo, šta se dogodilo, jer je rado htio ponoviti da dakle, taj događaj koji se doista dogodio kao čudo, dan danas u prostorijama našeg svetišta u Padovi postoji ta kočija uz malu biografiju na jednoj pločici kojom se podsjeća na taj događaj koji je uistinu bio čudesan. Drugo pitanje tiče se kad je 1917. Talijanska država donijela zakon da sve strance, moguće suradnike Austrije, Austro-Ugarske, sumnjive za njih, tražile od njih da prime talijansko državljanstvo ili da se vrate u zemlju odakle su pošli ili da idu u eksternaciju najdalje 300 km od mjesta gdje borave. Tako je Sveti Leopold otišao prema Napulju i prema Fođi i tu je, kažu, boravio u jednom samostanu u isto vrijeme kad je boravio i Sveti Pio. Tako da tom zgodom je, dakle, ovo što vi pitate, Leopold rekao da ni na koji način ne želi primiti to državljanstvo i rekao da krv nije voda. U isto vrijeme nije podcjenjivao ljude, Talijane, da pače stekao je puno prijatelja među njima, a i druge koji su mu pristupali. Tako da je svojim primjerom je nama svima pokazao, posebice malim narodima, kako valja cijeniti svoju pripadnost, svoju kulturu, svoj jezik, a da u isto vrijeme ne škodimo drugom narodu. Tako da je to jedan indikativan primjer svima nama. Imamo nekog na telefonskoj liniji, idemo odmah dalje s gledateljima. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer. Izvolite, slušamo vas. Mario je Andretić iz Župe, iz Dubrave, iz Svetog Leopolda Mandića. Recite, gospodine Mario. Ha, ovako. Puno smo toga čuli iz prošlosti Svetog Leopolda. Puno toga iz njegove prošlosti znamo. A kako sam bio prisutan sve dane kad je tijelo Leopolda bilo ovoga kod nas u Župi, svjedočio sam kako su ljudi prilazili svi u potrebi, svi su imali nešto zajedničko, nekakvo opterećenje, neki teret. Vidio sam te ispovjedi, te milosti dane preko naših i našeg Jure Šarčevića i Šimića i Neđe i svih naših iz naše župe svećenika. Pa bi molio našega fra Juru da nam kaže, ako može, je li on svjedočio tim milostima što su izliveni bili preko tog našeg Leopolda koji je to vrijeme bio kod nas. Hvala vam na pozivu, fra Jure. Hvala ti, Mario, na tvom pitanju. Evo, pokušat ću kratko odgovoriti. Ja osobno sam, kako sam bio zadužen za organizaciju, na neki način bio sam duša cijele organizacije. Što se tiče moje osobne duhovne koriste, nisam toliko mogao sudjelovati, ali sam koristio neka vremena na kraju dana. Ali sam vidio vjeru ljudi, njihovu pobožnost, njihovo sudjelovanje, što me doista toliko ganulo i na neki način me potaknuo da i sam preispitam svoj odnos prema Bogu. Dakle, vjeru tih ljudi koji su dolazili, htjeli su dodirnuti tijelo Svetog Leopolda, htjeli su maramicom dotaknuti sveti sarkofag. Nikad im nije bilo teško, čekali su satima. Kolona je bilo nekoliko dana kada je kolona prema crkvi bila duga i po kilometra dva i s jedne i s druge strane, kao što je bilo i kad je tijelo bilo u katedrali, uoči dolaska u Dubravu. Onaj dan, mislim da to bio četvrtak, prije večernje svete mise, otišao sam u katedralu, malo sam ispovijedao i spustio sam se na Jelačić plac.
U jednom trenutku kolona je bila sve do Frankopanske ulice. Ljudi su se samo organizirali. U jednom trenutku je padala kiša. Oni su bili toliko strpljivi, molili su. I divio sam se njihovoj vjeri, njihovoj pobožnosti i želji jednostavno da dođu blizu tijela Svetog Leopolda, jer su očito u njemu prepoznali nešto veliko, nešto veličanstveno, samu prisutnost Božju. Evo, spomenut ću i činjenicu kada je bio velik broj u katedrali, kad je misa bila gotova, prema programu, nakon mise i blagoslova, trebalo se krenuti u Dubravu, onda je kardinal Josip Bozanić pristupio da bi se ostali još možda neko vrijeme, pa je tijelo ostalo negdje gotovo do 11 sati na večer, jer je katedrala je bila dubkom puna, ispred je sve bilo puno, tako da se tijelo zadržalo tu, jer su ljudi jednostavno mnogi htjeli pristupiti k tijelu, dotaknuti ga. Očito riječ je o nečemu što se riječima ne da tako lako opisati. Ljudi su doista doživjeli neko ushićenje, neku radost koja zapravo može doći jedino od sveca, odnosno od gospodina Boga. Ja to ne mogu drugačije protumačiti nego ovako. Idemo primiti sljedeći poziv. Halo, dobar večer. Dobar večer. Hvaljen Isus i Marija. Uvijek, evo, izvolite. Ja sam Ružica, zovem iz Zagreba. Izvolite. Zovem iz Župe Čučerje koja je sad stradala u potresu. Da. Potresa, mm-hmm. Da. Ali evo, mi imamo jednu kapelicu koja je posvećena Leopoldu Bogdanu Mandiću i Svetoj Moniki, majci Augustina. Ma evo, ja sam se htjela nadovezati na ovo što je rekao fra Jure, da kako je Alojzije Stepinac molio i rekao da je Leopold već kao svetac. Pa ja evo mislim da bismo mi, ja se evo molim stalno Leopoldu za proglašenje Stepinca svetim, jer mislim da je Leopold taj koji to jako dobro razumije, zna koliko je Stepinac bio svet, a on je se borio za jedinstvo između istočne i zapadne crkve. Ali to jedinstvo se ne može postići bez istine. I zato mislim da se treba moliti i da se puno više moramo moliti Leopoldu za proglašenje i to da prosvijeti papu Franju da što prije ga proglasi svetim. Jer istina je ta koja oslobađa, pa mislim da je i to da bi se trebali moliti. Ja se njemu svaki dan molim za proglašenje i mislim da bi se i mi puno, puno više nas trebalo Da, da, jasno. Hvala na pozivu. Što se tiče prosvjetljenja pape Franje, mislim da je on prosvjetljen, da tu nema veliki potreba, ali evo da Jure kratko da čujemo. Da, slažem se, evo da trebamo se moliti apsolutno. Pitanje jedinstva dviju crkava je djelo Božje i apsolutno treba se moliti i biti uvjeren da će to doista doći, jer je Isus Krist htio jednu crkvu. Sveti Leopold je bio uvjeren da će se to dogoditi i onako kako je on postupao, kako je on molio, zapravo on nas uči tome da bismo trebali i mi tako. On se žrtvovao na tu nakanu, obnavljao svoje zavjete, zapisivao na sličicama, svake godine obnavljao svoje zavjete, moleći da se to doista dogodi, jer je to zapravo podijeljenost jedne crkve zapravo je nije prilična Isusovim učenicima, stavljajući na stranu pitanje nacije i tako dalje. To je drugo pitanje, ne smije se ovdje miješati, ali slažem se s ovim što ste vi rekli. Jednostavno treba moliti ekumenizam kojega je pokrenuo drugi Vatikanski koncil, potaknuo Duhom Svetim, a i Sveti Leopold je prije svega djelo Duha Svetoga, a ono što želi Duh Sveti, mi mu zapravo trebamo pomoći da na neki način sazori to vrijeme da se mi pripremimo za to. A to će doći vrijeme, ja sam apsolutno sigurno. Ako gledamo vrijeme kad je to pokrenuo i sada, otišlo se uvelike u tom pravcu i vjerujem da će doći vrijeme kad će doći do punog jedinstva. Jer što se tiče nauke, jednostavno gotovo da nema nikakve razlike između istočne pravoslavne crkve i katoličke, osim pitanja discipline i papinstva. Mi katolici vjerujemo da je gospodin Isus primat dao Petru, ima zapisano u Svetom pismu, u Novom Zavjetu,
ti si Petar Stina, na toj stijeni ću sagraditi i tako dao mu ključe. Dok naša braća u pravoslavnoj crkvi vjeruju da je Isus primat prvenstvo dao Andriji, jer je Andrija bio prvo pozvani. Ali to je pitanje discipline, a ne pitanje sakramenata. Jasno. Da. Imamo još jedan telefonski poziv, pa ćemo onda na ovu glazbenu pauzu posljednjog večeras. Halo, dobra večer. Halo, hvala, nisi Marija. Uvijek, izvolite. Ma evo, rekao malo da se javim i ja sa par riječi. Recite. Evo, ja kad sam upoznao Svetog Oca Leopolda Mandića Bogdana, ja sam ga odmah molio da mi bude moj zagovornik. I sada kako nas je ovo sve stisklo i koronavirus i sve, rekao dragi moj oče Leopolde, moli se dragom Isu da nam da barem 2-3 takva svećenika da uništi koronavirus. Jer toliko je on bio iskren odan dragome Isu, da je Isu dragi preko njega sve nama udovoljavao. Je, hvala vam na vašem javljanju i na vašem svjedočanstvu. I ovome predlažem da odemo na ovu glazbenu stanku. Vraćamo se dakle u posljednji dio emisije. Evo, zovite, imate prilike, fra Jure još tu. Vidite da Rado odgovara, sve zna o svetom Leopoldu. Prema tome, ovo je sada prilika za zvanje. Vidimo se nakon nekoliko minuta. Prikažimo sada sve ono na čemu smo zahvalni Gospodinu, a pogotovo prikažimo ono što bismo htjeli promijeniti na sebi. Zato molimo zajedno i pjevamo Promijeni me. To su slatki izvori, licem u blatu ležim slomljen, da bih kasnije gledao kako sunce izlazi. Padam da bih znao hodati, gubim dah da bih znao disati. Sve bitke gubim da bih znao ljubiti, umirem da bih znao živjeti. Tuđim stazama lutam sada, da bih kasnije znao što su pravi putovi. U ovom trenu sam ovo što jesam, ali znam ti poznaš što bih mogao postati. Na isti kamen se uporno spotičem, al sada znam da ga trebam maknuti. Ne mogu pobjeći ni sebe zaobići, sa sobom treba učiti živjeti. Promijeni me i učini što želiš od mene, evo snagu daje utjehu. Tvoja ljubav liječi hrabri, rane ne staju. Pobjedio si, slomio si, pokorio si me.
srce mi čini se svetu polako prihvaća, jer ti si u njemu prisutan i tako si živ i tako te osjećam. Hvala. Evo nas u posljednjem dijelu emisije. Ako imate još želja čuti Frajuru i postaviti neko pitanje, izvolite. Frajure, nešto vas hoću pitati da mi to ne pobjegne. Znali smo i znamo za Padre Pija da je imao jako velikih iskušenja, odnosno i napasti, dakle da je bio baš napastovan od Sotone i tako dalje. Je li ima toga u biografiji Svetog Leopolda na taj način? Što se tiče ovog aspekta, kod mene nije poznato da je Sveti Leopold imao takvih iskušenja, a kod Svetoga Pija to doista to je bilo baš mučno. Zlostavljanje i tako dalje. Da. Međutim, ono što je zabilježeno kod Svetog Leopolda, on se jako bojao smrti. Što bi čovjek možda očekivao da on se doista bojao, ali s druge strane imao je veliko pouzdanje u Boga. Tako da na neki način vjerujem da je našao svoj mir i posebice kad je prije smrti izgovarao riječi s povjerenjem Blaženoj Djevici Mari zdravo kraljice. Ali kod Pija je to doista tako. Inače njegova je biografija Pijova je. Ja moram priznat, premda i on moj kapucin, njega nisam toliko volio kao Svetoga Leopolda. Priznam da ga možda nisam dovoljno ni proučio, ali Leopold mi je ne zato što je bio Hrvat i tako dalje, nego jednostavno on mi je bio bliži. Pričali su mi fratri iz Foggia i San Giovanni Rotondo kako je bio znao biti oštar. Vikao je na jednu zgodom kad su došao jedan čovjek tamo kad su došli su k njemu ispovjediti, a oni su molili negdje u podne. Onda se ovaj se ustao, izružio ga, rekao, varaš ženu, lopov si, kako te nije sram doći. A onda, ovi su se fratri sablaznili, pa kako možeš tako vikati? On kaže, vratit će se on, da ga nisam izvikao, on bi otišao, ne bi se ništa promijenio. Jako zanimljivo, da. Da. Da, to je u biti ovo što cijelu večer nekako pričam o toj temi, pa na malo skrenemo s nje. To je zapravo u biti put prema milosrđu. Dakle, to je ovo što smo nekako kroz cijelu ovu večer tako se dodirujemo toga. Zapravo, Sveti Leopold je, pa i Sveti Pio, a i mnogi drugi sveci, zapravo svi oni nam svi pokazuju put i otkrivaju nam što je to Božje milosrđe. Pa mi je zato evo drago da večeras sudjelujemo u vašoj emisiji kojoj ste dali naslov More milosrđa. Mislim da je to jako pogođen naslov. Kao što je more duboko, neiscrpno, nepresušivo, tako je i Božje milosrđe ogromno. Ne može čovjekov grijeh biti, bez obzira kakav čovjek bio velik, da ga ne bi moglo pokriti i oprostiti mu Božje milosrđe. I evo, sada, za vrijeme pontifikata ovoga pape, kao da ponovno, mi koji smo studirali teologiju, ponovno shvaćamo što je to milosrđe. I prije smo učili u teologiji i tako dalje o Božjem milosrđu, znamo da je Bog milosrdan i tako dalje, ali sada kao da ga shvaćamo u jednom novom svjetlu i kao da za sadašnjeg papu je to najvažnija tema, najvažnije pitanje. On kad god otvori usta, uvijek govori o Božjem milosrđu. Čak se neki svećenici na njega ljute, pa postoji Božja pravednost i tako dalje. A zapravo sve je sažeto u milosrđu. Najveća je njegova pravednost u tome da će čovjeka spasiti po svojom dobrotom, svojim milosrđem, a ne po čovjekovim djelima. Ako čovjek gleda samog sebe, a može biti najsavršeniji, ne znam kako, opet se nema čime pohvaliti jer će sagriješiti 100 puta i tako dalje. Jedino čime se može hvaliti, kako bi rekao Sveti Franjo Asiški, je svojim grijesima, ničim drugim. I zato se u njih ne može pouzdat, nego se može pouzdat u neizmjerno Božje milosrđe. A on je strpljiv do te mjere da jednostavno čeka svakog čovjeka. Evo spomenut ću još jednu misao moga profesora, a sadašnjega papinskog propovjednika, padra Ranieru Cantalamessu, koji je ove godine održao jednu genijalnu propovjed na Veliki petak, mm-hmm. koja se citira uvelike
koji je prije nekoliko godina, ne sjećam se točno koje je to godine bilo, govorio da nije siguran da je i Juda, makar se naziva sin propasti, da je Juda otišao u pakao, jer nije moguće da jedna kap Kristove krvi bude prolivena uzadu. Bog u svojoj svemogućnosti je mogao naći načina da na neki način i njega spasi. On je to rekao pred papom i ja to smijem ovdje reći. Premda mi naučavamo da je, da on je sin propasti, da je izdao sina Božjega i tako dalje. Imamo nekoga na telefonskoj liniji. Halo, dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Zovem iz Zadra. Drago nam je, recite. Slavica, čula sam vašeg gosta da je spominjao Padre Pio iz Petrećine. Da li ima kakva saznanja, da li su se sastajali on i Leopold Mandić? Odlično pitanje, hvala vam na njemu. Hvala. Čuli smo da su bili ovo jedno vrijeme u ovom samostanu. Kada je Sveti Leopold bio prisiljen otići u izagnanstvo iz Padove, živio jedno vrijeme u nekim samostanima provincije koje je pripadao Sveti Pio i zacijelo se zna da su jedno vrijeme bili zajedno tako da ga je fizički poznavao. A znali su se i ovako jer sveci se razumiju već po samom svom habitusu, odnosno po tome što su Boži miljenici. Ostali smo dužni još na ono ranije pitanje koje je pitao jedan gledatelj koji se moli Svetom Leopoldu da nas zaštiti od ove nesretne zaraze. Doista, on je znao, reći Sveti Leopold je znao govoriti da je Bog lijek i liječnik, pa u tom smislu ispravno je moliti se Svetom Leopoldu. Ja sam mu se molio ovih dana i često sam razmišljao upravo o toj rečenici Svetoga Leopolda. A ima jedna slika u našem svetištu Gospe od milosti u Dubrovniku, s desne strane na ulazu u našu crkvu, gdje je Sveti Leopold drži grad na ruci. Gospa je s jedne strane on, a ispod slike piše Bog je liječnik i lijek. Tako da, evo, on nas upućuje, posebice ovih dana, kad su nam sve druge sigurnosti ponestale, ostaje nam zapravo sam Bog koji je jedini neprevarljiv. On je najveća sigurnost. To što je inače činio Sveti Leopold i tako je živio, i to je njegova, čini se, temeljna odrednica. On je sve svoje pouzdanje stavljao u Boga. Tako da za njega možemo reći ono što je rekao Sveti apostol Pavao za sebe: ne živim više ja, nego živi Krist u meni. Gledano ljudski, Leopold je imao 100 razloga da pati od kompleksa manje vrijednosti. Nije mucao je, bio slaba zdravlja, ali i neko bi rekao da je možda bio prisiljen da bude ponizan, a ipak neće biti tako, nego on je bio doista ponizan jer je htio nasljedovati Isusa Krista posvema, kao što ga je nasljedo Sveti Franjo i mnogi drugi. Htio ga je u tome nasljedovati. Dakle, bio posve evanđelski ponizan. Imamo nekog na telefonskoj liniji. Halo, dobar večer. Fagenšić Marija. Ovdje je kada. Trebala sam postaviti jedno od Svetom Leopoldu. Ja Svetoga Leopolda štujem od malena. I kad je došlo u Zagreb, ja sam nepokretna dosta, znate, pa sam ja se štapom udala. Trebala sam ići na more sa mužem, kažem ja njim, znate šta, ne bi ja išla, isto mi u petak, hajde, ja odim se crta u katedralu. Pa gdje ću ti odat, ma odat ću ja, moram ja, odat ću ja. Ja sam došla dolu na trg, već je bilo iz Vlaške ozdula red. Ja sam ušla u taj red, ja sam pužem s tim korakom došla u katedralu. Ja sam došla gore, samo Boga molim da se ga dodirnim. Ja sam obišla, dodirla se ga, kaže, odu se ispoliti. A imam čerku, djevo sam došla u crku, za nju sam vrlo, Bog mola, ne može djece, ima 21 godinu dana, nije imala vjenčanja, nije imala djece. Ja sam ošla se ispovidla lipo i došla kući, sva mokra, onako ono sve. Došla kući, zdrava, ja super, svijem i sva. Vodi me na mora, kada se vrata sam mora, dragi ti Bože, slava i hvala, moja čerka trudna.
rodila dvije cure. Ja sam sada toliko zahvalna i štetna, ja mu poštim, ja mu se Bogu molim. Tako, ali odmalena sam, Ja sam izbosti, mi smo imali tamo jedno sjetište, vani sam išla zamislu. Ali sad pogotovo. Evo, super. Hvala vam na, vašem ovom svjedočanstvu i na, ovome što ste podijelili s nama. Hvala. Imamo još jedan poziv, kažu iz režije, idemo ga odmah primiti, bližimo se kraju pa da pokušamo što više razgovarati sa gledateljima. Halo, slušamo vas. Halo? Halo, samo malo stišajte televizor, imamo jeku pa da se bolje čujemo. Aha. Evo, samo to vas molim. Jel se čuje kako odjekuju naši glasovi u slušalici? Ja sad mogu ja. Može, može, izvolite, slušamo vas. Aha. Hvala Isus Marija. Uvijek, izvolite. Ja bih željela reći da sam negdje pročitala kad je Sveti Leopold umro, da je izgovorio zadnje riječi: o blaga, o mila, o slatka djevice Mario, i ispustio dušu. Evo, sad ćemo čuti frajuru. Hvala vam. Da. Da, imate pravo, da. Sveti Leopold je umirući zapravo molio molitvu zdravo kraljice, koju inače štovao gospu na osobit način. Nazivao je u dijalektu veneckom tada Parona Benedetta: Gospodin Isus je blagoslovljeni gospodin Paron Benedetto, a blažna gospa je Parona, gospodarica blagoslovljena. Tako da je ništa nije čudno što je umro izgovarajući ove riječi: o blaga, o mila, o slatka djevice Marija. Mm-hmm. Imamo još nekoga. Halo, dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Evo, zovem iz Hercegovine. Drago nam je, recite. Pošto je riječ o velikom prijatelju u nebu, ja bih samo vas molila da mi kažete kako se moli, koja krunica se moli Svetom Leopoldu. Evo, dobit ćemo pravi odgovor. Upravo smo ovih dana izdali jednu sličicu sa molitvom Svetom Leopoldu, oni koji su oboljeli od tumora i drugih bolesti, može se moliti, a postoje litanije Svetog Leopolda s njegovim zazivima, ima u knjižicama, postoje druge molitve za devetnicu, za svaki dan ima određene molitve, možete i naći. One su i na vašim stranicama, ja mislim. Da, može se naći na našoj stranici. Na internetskim stranicama kapucini.hr. Tako je, da, da. Imamo još nekoga na telefonu. Halo, dobro večer. Halo. Izvolite, slušamo vas. Dobro večer, hvala Isus Marija. Uvijek, izvolite. Lucija se telefonu. Imam jedno svjedočanstvo. Molila se gosti Međugorskoj za obitelj i da imam djecu. I kad sam izbolila gosti, rodila sam sina koji će sad navršiti 12 godina, baš na dan Leopolda Mandića. Hvala vam. Hvala vam na vašem svjedočanstvu. Hvala. Mnogi ljudi imaju svjedočanstva. Javljaju li vam se apsolutno. Puno ljudi, meni, a i drugoj moje braći, čak i u ovo vrijeme, sad je već prošlo 4 godine od kada je tijelo Svetog Leopolda boravilo, ali puno ljudi kaže: mi se vas sjećamo, Bog mi je učinio te milosti. Imamo nekoliko, mislim jedno 4 ili 5 pismenih svjedočanstava, nalazi se u arhivu, gdje ljudi svjedoče o ozdravljenjima koje su dogodila zahvaljujući upravo molitvi Svetom Leopoldu, ili neposredno prije ili nakon što je tijelo Svetog Leopolda boravilo ovdje. Mnogi ljudi kažu kad će ponovno doći. Čak je jedan određen broj vjernih, jedna ugledna osoba koja negdje radi u nekoj državnoj ustanovi, pokrenuo inicijativu. Meni je pisala je Hrvatskom saboru da se pokrene inicijativa da se tijelo Svetog Leopolda vrati u Hrvatsku, jer je on odavde rodom, a želja mu je bila da se vrati k nama, iako je u 3 navrata boravio
u Hrvatskoj jedno vrijeme kao poglavar našeg samostana u Zadru, jedno vrijeme bio u Kopru, a posljednji put je bio 1923. u Rijeci i to samo 23 dana, jer su vjernici Padove vršili pritisak na biskupa i biskup je zatražio od provincijala da ga vrati, jer jednostavno bio je toliko potreban, ljudi su o njemu ovisili, a i to mu je doista teško palo. On je sam to priznao da je to, kad je došao među svoje, osjetio se među svojima, svojim jezikom govorio, kad je došlo to pismo, on sam kaže da mu je to bio kao grom iz vedra neba, ali budući da je poslušan, vratio se. Evo tu je se vidjela njegova sveto zapravo, koja se očitovala i u poslušnosti poglavarima. Da toga nije bilo, po svojoj prilici sveti Leopold ne bi bio proglašen svetim, jer je zatomio svoje želje, svoje planove da bi se pokorio volji svojih poglavara preko kojih je Bog zapravo izvršio svoju volju preko njegove poslušnosti. Mm-hmm. Imamo još jedan telefonski poziv, možda je čak i ovo posljednji večeras. Halo, dobra večer. Dobra večer. Izvolite. Hvala si Marija. Uvijek je. Htjela sam samo reći da sam bila na našem hodošašću kad je proglašen sveti. Sveti Leopold. Da. Da. Sada mi je to tako bilo i da sam pokojne kuharića, sreli smo se u Padovi i išli smo za Rim. Hvala vam. Hvala vam na vašem javljanju. Ja sam bio na tom hodošašću u listopadu 1983. To je bilo nešto veličanstveno. Masa svijeta je bila tom prigodom, slavila se sinoda, bilo je more biskupa, slavila se sinoda o pomirenju u crkvi, a sveti Leopold je bio čovjek pomirenja, tako da je to bio jedan događaj uistinu od velikog značenja za sve nas. Imamo još jedan telefonski poziv, imamo vremena za njega. Halo, dobra večer. Halo, Falnici Marija. Uvijek, izvolite. Evo ovdje Antu, zovem iz Zagreba. Ovako, ja sam bio u Padovi pa sam išao i usput smo bili kod Leopolda Mandića i toga svega. Ja bi sada da mi fra Jure objasni nešto. Ja sam kod Svetog Antuna, baš su renovirali tamo njegov grob je bio premešten i molio sam Boga kod Svetog Antuna i meni se ukažu tri goluba gore na bijela goluba na prozoru. I ja sam bio sa kćeri i ja njoj velim idemo da vidimo te bijele golove. Ima, vidio sam, ma tata nisi i to sve. I u povratku smo isto bili, malo sam uzbuđen, pa tako da vi to meni objasnite. Leopoldu Mandiću, ja sam baš bio kod vas u župi u Dubravi, tamo kad je bio on kod vas u crkvi Svetog Leopolda Mandića, ja i supruga. To je veličanstveno i to se ne može opisati. A i u Međugorju sam imao jedno svjedočanstvo gdje sam bio med strancima. Ja nikog nisam mogao pitati je li ko to svjetlo vidio. Samo mi je zablješćalo ono kod tamo kad sam gledao. I onda poslije kad to prestalo ja gledam, pa nema nigdje stakla ništa. Pa da mi to, ako možete, nešto objasniti. Evo, čućemo kratko fra Juru o tome. To je... Da, ja vjerujem da ste vi doživjeli neke vizije ili goluba ste vidjeli ili bilo što drugo. To su privatne objave koje netko vidi, netko ne vidi. Ja tome ne bi davao nekakvu veliku vrijednost. Mi vjerujemo ono što je sadržaj vjere, što je sigurno. A pojedincu se može ukazati nekakav znak, bilo prirodni, bilo nekakav drugi znak, ne trebate vi tome davati preveliku važnost, ali ako to vidite, ako vam je to neki znak Božje blizine, blizine svetaca, to možete, neka vas to ne smeta. Evo. Da, i neka koristi na izgradnju u svakom slučaju. Da, ne. Da. Evo, fra Jure, zamolit ću vas za ovu našu završnu molitvu, zapravo za molitvu za naše gledatelje, sve njihove nakane, potrebe, pogotovo u ovom vremenu danas u kojem sada živimo, a u duhu svetog Leopolda i načina na koji je on širio milosrđe oko sebe. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Dobri Bože, zahvaljujemo ti za ovu večer, za ovo more milosrđa koje smo imali evo priliku i večeras doživjeti, slušajući posebice svjedočanstva brojnih naših slušatelja. Upućujemo ti svoje molitve
tebi koji si, kako je govorio Sveti Leopold Bogdan Mandić, liječnik i lijek, najbolji liječnik na svijetu koji zna naći terapiju i lijek za svaku bolest. Molimo te posebno za cijeli svijet da, kako je rekao jedan naš slušatelj, da se moli Svetom Leopoldu da on zagovara najvećeg liječnika, da se zaustavi ova pandemija, da se vrati ljudima zdravlje, mir, vedrina. Molimo te za naše liječnike, medicinsko osoblje, za sve one koji izlažu svoje živote da spriječe širenje ove bolesti i za sve druge koji, za odgovorne u društvu, u politici, u crkvi, koji donose teške odluke koje možda se ne sviđaju mnogima, ali oni to čine u dobroj vjeri, za dobro i zdravlje svih ljudi, posebice molimo te za naše obitelji koje su ovih dana proživljavale teške trenutke, koje nisu mogle pristupati sakramentima, redovitim sredstvima spasenja, posebice sakramentu svete ispovjedi, ali i svete mise. Gospodine, budi blizu njima, budi blizu mladima, našoj djeci, svima onima koji lutaju, koji traže smisao svoga života. Molimo te i za ljude koji rade u medijima, da se ravnaju istinom, da se vode, da ih Duh Boži nadahnjuje, da sve što čine, da to čine na slavu Božju i na dobro biti ljudima kojima prenose istinu, svjesni da će samo istina donijeti slobodu svima. Bože, Ti si gospodar, Isuse Kriste, Ti si gospodar svih vremena i svih vjekova, svih ljudi. Budi uz nas u sve dane našeg života. Posveti nas, posveti sve ono što činimo, a ono što je loše, što je grešno, što je slabo, oprosti nam da živeći ovdje na zemlji Tebe proslavljujemo i da budemo na korist jedni drugima i na radost i spasenje cijelom svijetu. Molimo Te i za ovu kuću, Laudato televiziju, za sve njezine radnike, za sve njezine djelatnike, preko kojih činiš doista velike stvari. Gospodine, Ti im budi nadahnuće i pomoć. Pomozi svima onima koji su daleko, koji Tebe ne upoznaju, da nađu put spasenja, vođeni svjetlom Kristovim, vođeni njegovim križem koji je rekao umirući, odlazeći s ovoga svijeta, kad budem uzdignut sa zemlje, sve ću privući k sebi. On je naš saveznik, on nije na strani korene virusa, niti bilo koje drugog zla, nego je naš saveznik, došao je da nam dadne život, kako kaže Sveto Evanđelje, Evanđelje Svetog Ivana, da nam dadne život i to u izobilju. To te molimo po Tvome Sinu, Isusu Kristu, koji živi i kraljuje u sve vijeke vjekova. Amen. Neka nas blagoslovi, čuva svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Evo, imamo još jednu minutu, fra Jure, samo da čujemo, vratit ćemo se na početak. Možemo li onda očekivati Svetog Leopolda ponovno u Hrvatskoj, odnosno što treba učiniti da on ponovno dođe? Evo, ja se uzdam i toplo nadam da neće proći dugo vremena kad ćemo moći ugostiti tijelo Svetog Leopolda. Evo možda mi se čini kad to bude jedna, recimo, 10. obljetnica. Sad smo 4., 5. godina od prvoga. Strpimo se još neko vrijeme. 10. obljetnica nije nekakva velika obljetnica, ali ja vjerujem da će biti moguće u to vrijeme evo doći, pa možda otići u neki drugi kraj, možda u istočnu Hrvatsku s jednim zaustavljanjem ovdje u Zagrebu. Evo. Odlično. Hvala vam najljepša i sretan vam blagdan sljedećeg tjedna. Mi se, dragi gledatelji i drage gledateljice, vidimo ponovno u Moru milosrđa za 2 tjedna, petak, dakle ponovno isto vrijeme, 22 sata. Ostanite sada još u klanjanju do ponoći. Želim vam ugodnu, mirnu noć i blagoslovljen vikend koji je pred nama.
klanjam ti se, o Isuse, klanjam ti se, o Isuse, klanjam ti se, o Isuse, klanjam ti se. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Gospodine svemogući Bože, Bože Oče, koji si sve stvorio, koji si Sina jedinorođenoga svoga poslao. Bože Sine, ljubavi očeva, ti koji si došao da bi spasio, da bi otkupio, da bi oslobodio, da bi zaliječio, da bi dao sebe i dao život. Bože, duše sveti, punino svetosti, punino svakog dara, ti proizlaziš iz Oca i Sina i svima se daješ i sve ispunjaš. Dođi među nas. Nastani se među nama. Privuci nas k sebi. Ispuni nas svojom svetošću i svojom ljubavlju. Dođi. Dođi u naš dom. Dođi u naše zajednice. Dođi u naše zajedništvo. Dođi u naše odnose. Dođi u naše borbe. Dođi u naše padove. Dođi u naše strahove. Dođi na naše puteve. Dođi u naše planove. Dođi u naša lutanja. Dođi u naše strepnje. Dođi u naše propasti. Dođi, Gospodine, Maranata. Crkva tvoja te zaziva. Dođi, Gospodine, i budi prisutan u crkvi svojoj. Dođi, Gospodine, i po crkvi svojoj. Čini čudesa. Oslobađaj, ozdravljaj, čisti, privlači. Daj snagu i daj novi život.
I došao je svojima, ali ga njegovi prihvatili nisu. Za njega nije bilo mjesta, u svratištu, nego ko ubogi prosjak rodio se u štali koja je namijenjena za životinje, jer među ljudima mjesta bilo nije. I opet došao je i opet dolazi, makar tvoje srce, tvoja duša spremna nije. Makar tvoja volja još uvijek odbija, jedini ljubav, jedino spasenje. On dolazi i hoda u zame. On dolazi i nosi moje poteškoće i breme moje. On dolazi i ohrabruje, podiže srce. On dolazi i upućuje na Oca. On dolazi i ozdravlja. On dolazi i pokušava me uključiti. Pokušava da i ja budem dio toga hoda. A onda kad dođe čas, prije nego li će predati sebe i podnijeti žrtvu na križu, prije nego li će sjeme pasti i umrijeti i dati mnogo ploda, ohrabruje svoje učenike, priprema svoje učenike, podsjeća svoje učenike i govori im: ne bojte se. Nek se ne uznemiruje vaše srce. Gospodin danas i tebi, brate i sestro, kaže opet isto. Ne boj se. Ne boj se briga. Ne boj se odgovornosti. Ne boj se ljudi. Ne boj se problema. Ne boj se grijeha. Ne boj se kompliciranih odnosa. Ne boj se teških putova, jer ja sam s tobom. Jer odlazim pripremiti tebi mjesto.
A kad ga pripremim, doći ću po tebe. I sve ću vas privući k sebi. Ali mi izgubljeni, poput Tome i Filipa, jer nismo slušali, jer nismo se sjećali, jer tebi, Gospodine, nismo vjerovali, ne razumijemo što govoriš. Ne razumijemo, ne shvaćamo i ne prihvaćamo. Jer imamo svoje planove, imamo svoje očekivanja, imamo svoje ideje o tebi i o životu. Mislimo da znamo što je dobro i što je loše. Mislimo da možemo sami. Mislimo da ćemo sami tvorci biti svoje sreće i svoga spasenja. I zato, Gospodine, tebi kažemo na isti način, poput tome, Gospodine, pa mi ne znamo kuda ideš. Gospodine, pa mi, kako bismo znali put? Ali ti, Gospodine, opet si strpljiv, ne gubiš živce, ne odgovaraš bezobrazno, nego strpljivo poučavaš i kažeš. Kažeš ono što ostavljaš crkvi svojoj, kažeš ono što potičeš svakoga od nas večeras. Ja sam put. Ja sam istina. I ja sam život. Kako, Filipe, kažeš, pokaži nam Oca i dosta je. Zar ne shvaćaš da tko je vidio mene, vidio je i Oca? Ti si, Gospodine, lice Božje ljubavi. Tko vidi tebe, vidi i Oca. Hvala ti, Gospodine, jer si lice ljubavi Božje. Hvala ti, Gospodine, jer si se približio, došao, sišao i nastanio među nama. Hvala ti, Gospodine, što se svakom od nas daješ. Neprekidno, neumorno, uvijek iz početka. Hvala ti, Gospodine, jer ti si put za nebo. Hvala ti, Gospodine, jer ne da ti nemaš istinu, ti jesi istina. I svaka naša laž u tebi mjesta nema. Ti me čistiš i oslobađaš. Ti mi daješ nova krila. Ti mi daješ nove noge. Ti mi daješ novo srce. Nepodijeljeno. Ti si, Gospodine, život. I to ne samo biološki. I to ne samo onako da se gura, da se preživljava, da se životari. Ti daješ život u punini, život u obilju. Ti nam daješ Božji život, jer ti želiš da budemo ono za što smo i rođeni, djeca Božja. Stoga, Gospodine, nemirno je srce moje dok ne prebiva u tebi. Stoga, Gospodine, crkva cijela vapi, žudi, viče, iščekuje taj dan kada ćeš napokon biti svakomu sve. Kada ćemo napokon se gledati lice u lice. Kada ćemo napokon biti jedno. Kada ćemo mi, crkva tvoja, zajedno sa presvetim trojstvom, živjeti vječnu Euharistiju u nebeskoj slavi. Ti si put kojim idem odavde ka zvijezdama, što vraća me u krilo Oca mog. Ti si put trnovit, put posut suzama, u tebi
jedno su čovjek i Bog. Ti si istina i svjetlo, što svijetli u tamni, a tama ga ne obuse. Istina da Bog je ljubav, raspeta na križu, što naše grijehe oduze. Svaki korak moj ima smisao i početak gdje svemu je kraj. Utjeho moja, kad je teško, tvoje oči bit će čuđenog neba vječiti sjaj. Hvala ti, Gospodine, što uvijek vidiš našu poteškoću, našu pogubljenost. Hvala ti, Gospodine, što misliš na nas. I kad je tebi teško, i kad ništa razumijemo, i sve kad krivo sve činimo, ti opet misliš na nas. Ti nam pritečeš u pomoć. Ti paziš na naš hod. Ti nas držiš za ruku. Ti nas podižeš kad smo pali. Nekada mi poput djece kažemo da možemo sami, da nam ne treba nitko. Ali ti si opet tu. Poštuješ i našu samovolju i naš bezobrazluk. Ti si opet tu. Hvala ti, Kriste. Hvala ti, Kriste, jer sve što jesmo, sve što imamo, ti si nam dao. Hvala ti, Kriste, što nikad nisi odustao i nikad ne odustaješ. Hvala ti, Kriste, što u srcu si uvijek imao ono što je očevo. Hvala ti, Kriste, jer zaista, gledajući tebe, možemo gledati oca. Hvala ti, Kriste, zato što si riječ očeva. Jesi ono što si učinio, što si rekao, pokazivalo na oca i na ljubav njegovu. Hvala ti, Kriste, što svoje planove, svoje želje, svoje osjećaje se možda zapostavio kako bi smo mi mogli živjeti. Hvala ti, Kriste, za tvoje borbe, za tvoju strpljivost, za tvoju upornost, za tvoje vrijeme, za tvoju brigu, za tvoju pažnju, napose za siromašne, za bolesne, za zapostavljene, za daleke. Hvala ti, Kriste, što si strpljiv sa crkvom svojom, uvijek bio i još uvijek ostaješ. Iako često tvoji pastiri su pogubljeni i brinu se samo za sebe. Iako često tvoji kršćani štuju te ustima, pjevaju ti pjesme, podižu ruke,
ali njihovo srce je daleko od tebe. Iako često nosimo križ oko vrata i govorimo da smo tvoji, ali naše riječi, naša djela govore o nama. Iako nam je drago kad nas pohvale, iako nam je drago kad se istaknemo, iako nam je drago kad u nekim stvarima pobijedimo, dobijemo. Hvala ti, Kriste, jer nas voliš. Hvala ti, Kriste, jer si milosrđe samo. Hvala ti, Kriste, što si slab. Slab. I čekaš i najmanji znak. I čekaš i najmanji otvor. I čekaš najmanju mogućnost kako bi se izlio, kako bi se dao. Hvala ti, Kriste, što si postao riječ koja se može čuti, koja se može primiti, koja može srce zagrijati. Hvala ti, Kriste, što si postao hrana da nam se daješ za jesti. Hvala ti, Kriste, što nas hraniš neumorno, svakodnevno. Hvala ti, Kriste, jer sve vodiš. Hvala ti, Kriste, da smo dio pobjedničke vojske, makar me još uvijek mučio grijeh, makar još uvijek napasti velike su, makar još uvijek ima puno padova, puno suza, puno trpljenja i puno smrti, ali, Gospodine, ti si pobjednik. U tvojoj smrti i svoju smrt gledamo. U tvom uskrsnuću i svoju uskrsnuće gledamo. Zato, Gospodine, vjerujem. Vjerujem da si tu. Vjerujem da nas voliš. Vjerujem da si put. Vjerujem da si istina. Vjerujem da si život. I nema drugoga puta. I nema druge istine. I nema druga života. Osim onoga koji dolazi po tebi. Jer ti si lice ljubavi Božje. Tko vidi tebe? Tko čuje tebe, tko vjeruje tebi, prima presveto trojstvo u svoje srce. I stoga, Gospodine, sve molitve, svi vapaji, sve poteškoće, sve zahvale, svo slavljene, Gospodine, tebi pripada. A mi ćemo te moliti zajedno onom istom molitvom koju si nas naučio. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Divnoj dakle tajni ovoj, klanjajmo se smjerno mi. Stari zakon žrtvi novoj, nek se sada ukloni. Vjera duši čovjekovoj, nek spoznanje dopuni. Bogu Otcu, Bogu Sinu, hvala s pjesmom radosnom. Slavimo tim veličinu, čestimo ih dušom svom. K Duhu Svetom nek se vinu, glasu ih dikom jednakom. Kruh s neba dao si njima, aleluja. Koji svaku slast u sebi ima, aleluja. Pomolimo se. Bože, koji si nam u divnom sakramentu ostavio u spomenu muke svoje, daj nam, molimo, tako častiti sveta otajstva tijela i krvi tvoje,
da vas da osjećamo u sebi plod otkupljenja Tvojega, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Blagoslovljen budi Bog. Blagoslovljen budi Bog. Blagoslovljeno njegovo sveto ime. Blagoslovljeno njegovo sveto ime. Blagoslovljen Isus Krist, pravi Bog i pravi čovjek. Blagoslovljen Isus Krist, pravi Bog i pravi čovjek. Blagoslovljeno ime Isusovo. Blagoslovljeno ime Isusovo. Blagoslovljeno presveto srce Isusovo. Blagoslovljeno presveto srce Isusovo. Blagoslovljena predragocjena krv Isusova. Blagoslovljena predragocjena krv Isusova. Blagoslovljen Isus u presvetom oltarskom sakramentu. Blagoslovljen Isus u presvetom oltarskom sakramentu. Blagoslovljen Duh Sveti utješitelj. Blagoslovljen Duh Sveti utješitelj. Blagoslovljena velika Bogorodica, presveta Djevica Marija. Blagoslovljena velika Bogorodica, presveta Djevica Marija. Blagoslovljeno sveto i bezgrešno njezino začeće. Blagoslovljeno sveto i bezgrešno njezino začeće. Blagoslovljeno njezino slavno uznesenje. Blagoslovljeno njezino slavno uznesenje. Blagoslovljeno ime Marije, Djevice i Majke. Blagoslovljeno ime Marije, Djevice i Majke. Blagosloven sveti Josip, njezin prečisti zaručnik. Blagosloven sveti Josip, njezin prečisti zaručnik. Blagosloven Bogu svojim anđelima i svojim svecima. Blagosloven Bogu svojim anđelima i svojim svecima. Što ga učini Gospodin, kličimo i radujmo se njemu. Gospodine, to je djelo kakvo čudo u očima našim. Zahvaljujem.